Smrt 15-godišnjaka u Riječkom centru za rehabilitaciju ponovno je u prvi plan stavila sve mane sustava za socijalnu skrb. Zbog sporne izjave državne tajnice, udruga Sjena traži njezinu smjenu. Čini li sustav dovoljno da se ovakva tragedija ne ponovi? Zorana Čičak-Ulić. Slučaj smo doživjeli kao jedan od uobičajenih slučajeva. Poručila je državna tajnica i izazvala zgražanje i strah svih roditelja čija djeca borave u državnim ustanovama. Poslala je jednu neempatičnu, bešćutnu poruku da je normalno da se u tim institucijama umire. Naša neka djeca idu u centre za odgoj i obrazovanje. Neka djeca će biti, odnosno korisnici na mjestu već u centrima za rehabilitaciju. Postavlja se pitanje opravdano tko je sljedeći. Udruga Sjena uputila je pismo premijeru i zatražila razrješenje državne tajnice Marije Pletikose. Resorni ministar stao je u njezinu obranu. Državna tajnica Pletikosa dio je sustava socijalne skrbi. Godinama je bila ravnateljica, socijalna radnica i očito da je omaškom izjavila nešto što definitivno nije trebalo. 15-godišnji dječak preminuo je u Centru za rehabilitaciju Rijeka, ugušio se picom. Sad već bivša ravnateljica centra poručila je da je više puta upozoravala na problem i tražila pomoć. Ja sam osobno apelirala sa velikim brojem dopisa ministarstvo, upozoravala na uvjete koje imamo, upozoravala na to konkretno dijete. Što se tiče nekih propusta, svaljeni su na mene i na djelatnice iza kojih stojim. Ministar je jasan, manjak djelatnika nije uzrok tragedije. Ovdje je evidentno riječ o propustu. Ljudi koji su bili zaduženi za skrb o korisniku unutar ustanove, u tom trenutku bilo ih je četvero unutar te smjene. Tvrdi, u sustavu je 590 djelatnika više nego prije godinu i 9 mjeseci. Iz Komore socijalnih radnika kažu potrebno je učiniti još više. Nedostatak kadrova je svakako jedan od evidentnih problema i treba jačati postojeći kadar, jer taj kadar je iscrpljen, teško je, ljudi rade puno prekovremenih sati. Iz udruge Sjena poručuju, odgovornost za smrt 15-godišnjaka je na svima. Što se tiče centara za rehabilitaciju i centara za odgoj i obrazovanje svih ustanova, znači pod ingerencijom države, ja mogu iz osobnog iskustva posvjedočiti, ali iz iskustva drugih roditelja korisnika da su to predvorja pakla. Alarm za uzbunu zvoni već predugo, no na njihova upozorenja kaže odgovora nema. I ova tragedija je previše, nova se ne smije dogoditi.